Lokalni izbori 2021. Sati i 8 je minuta. Evo, srdečno pozdravljamo sve slušateljice i slušatelje u našem današnjem programu. Emisija je Izbori 2021. a s nama u studiju je gospođa Franciska Jurišić-Bačić, kandidatkinja Hrvatske demokratske zajednice za načelnicu općine Blato. Franciska, dobar dan i dobrodošla. Dobar dan, Andreja, vama ovdje na radiju i svim našim slušateljicama i slušateljima. Evo, na početku upućujemo čestitke, zaista ste ostvarili jedan, možemo reći, fantastičan rezultat na ovim izborima. Vi kao kandidatkinja Hrvatske demokratske zajednice, isto tako i lista Hrvatske demokratske zajednice, osvojili ste, dakle, većinu u općinskom vijeću, 7 vijećnika, pa evo, osvrnite se malo na jučerašnji izborni dan. Pa evo, prije svega ja bih se zahvalila vama na Radio Blatu koje nas je pratilo u ovo predizborno vrijeme i evo, družit ćemo se još ovih 15 dana, a ja vjerujem ako Bog da i u naredne 4 godine. Prije svega ja bih se zahvalila na podršci i svim mojim sugrađanima koji su dali svoju podršku Hrvatskoj demokratskoj zajednici i meni kao nositeljici liste i kandidatkinji za načelnicu općine Blato. Pohvaljujem demokratski proces čiji smo sudionici bili jučer, jer nije bilo propusta i neprimjerenih događanja. Velika izlaznost od preko 2100 naših sugrađana nama izabranima daje to veći legitimitet. Hvala svima koji su izašli na izbore, osobito onima koji su svoje biračko pravo ostvarili prvi put. Nadam se da ćete u meni prepoznati načelnicu koja će brinuti za sve građane Blata. Evo, u dosadašnjoj kampanji svi smo se mi, kandidati, nekako okrenuli svojim projektima i onome što želimo napraviti za Blato. A ispod radara je prošla teška situacija sa stanjem općinskih financija i blagajne koju je potrebno čim prije stabilizirati. Plaće zaposlenicima i proračunskim korisnicima općine Blato mjesecima kasne. Isplaćuju se izvan zakonskog roka i to je zabrinjavajuća situacija kojoj treba pristupiti odgovorno. Sad je vrijeme da se sve poduzme i da se stabiliziraju financije naše općine. A to će biti nemoguće bez pomoći i potpore Vlade Republike Hrvatske i Dubrovačko-neretvanske županije, a to ja kao vaša buduća načelnica mogu osigurati. Kao što sam isticala i prije, u svom radu vodit ću se Blatom bez podjela, a svima vama, dragi moji sugrađani, pružam ruku suradnje, jer želim Blato bez klijentelizma i nepotizma i zapošljavanja u člansku iskaznicu. Vodit ću računa o svakome na isti način, a općina Blato će svima sa svojim službama i institucijama biti jednako dostupna. Interes i napredak Blata mi je iznad svega, bez revanšizma prema bilo kome. U kontekstu Blata bez podjela, kojeg zagovaram i u kojeg vjerujem, neshvatljiva mi je poruka u izbornoj noći nakon pobjede moje stranke u prvom krugu, gdje smo osvojili, evo, kao što je i Andreja rekla, većinu u općinskom vijeću i gdje sam ja kao kandidatkinja za načelnicu osvojila najveći broj glasova. A u kojem nezavisna lista zagovara podjele te upućuje da 53% dobivenih treba nadjačati onih 49%. I upravo radi toga ja i ovim putem još jednom pozivam na sučeljavanje gospodina Antuše Parovića kako bi naši sugrađani mogli procijeniti osobine i kvalitete osobe koje biraju. A vas, dragi moji sugrađani, pozivam da izađete na izbore u drugom krugu i da mi date podršku.
A vas, dragi slušatelji, da me pratite u mom daljnjem radu, kako putem društvenih mreža, tako i putem Radio Blata. Evo, prema ovome što ste rekli, možemo očekivati da ćemo vas slušati u ovoj kampanji za drugi krug i u programu Radio Blata. Je li sad već, znate, kampanja će biti slična onoj prije ili imate sad još nešto što ćete uvesti novu kampanju za drugi krug? Pa evo, ja ne bi otkrivala sve svoje karte. Kao što sam rekla, program je dobro poznat našim sugrađanima. Ja sam detaljno objasnila izvore financiranja i mislim da to neću ponavljati. Naravno, uz svoj tim koji za mene čvrsto stoji uz potporu sugrađana, ja vjerujem da ćemo doći do pobjede, dobiti prvu načelnicu u povijesti Blata i zajedno raditi za Blato bez podjela, za Blato ugleda i ponosa. Evo, Franciska, dakle, nadamo se da ćemo se družiti i dalje. Zahvaljujem se što ste danas ovdje bili kod nas na Radiju Blatu, uputili zahvalu svim vašim biračima i do slušanja nekom drugom prilikom, a bit će ih. Hvala lijepa. Lijep pozdrav svima.